Poštovani mediji, zahvaljujem na dolasku, zahvaljujem što ste se ovako odazvali na poziv za tiskovnu konferenciju koordinacije braniteljskih i stradalničkih udruga Splitsko-dalmatinske županije, grada Splita, grada Zagreba, Tigrova, konferenciji pod nazivom Stop zabrani braniteljskih i legalizaciji zločinačkih simbola. Danas su ovdje s nama general Željko Glasnović, saborski zastupnik, Davorin Karačić, odvjetnik, gospodin Ivan Turudić, predsjednik Hrvatskog društva logoraša srpskih koncentracijskih logora, gospodin Josip Jurčević, profesor doktor znanosti i gospodin Zlatko Majić, koordinacija udruga ratnih veterana Tigrovi. Ja sam Zorica Gregurić, predsjednica udruge Zagrebačkih dragovoljci branitelji Vukovara. Kako vidite i sami iz ovog predstavljanja, mi hrvatski branitelji uvijek smo zajedno i nikakva politika, a još manje stranke, ne mogu nas podijeliti. Živjeti u sadašnjosti i planirati budućnost možemo jedino ako nema prijepora oko nametnutih takozvanih povijesnih istina. Kažu kako povijest uvijek pišu pobjednici, pa vrijeme je da se uhvatimo pera i napišemo istinu koje se svi boje i od koje svi bježe. Kokarda i petokraka simboli su pod kojima se ubijalo u Vukovaru, Škabrnji, Dubrovniku. Dok se pozdravom za dom spremni, branila sloboda i neovisnost Hrvatske. Riječ prepuštam prvom današnjem govorniku, generalu Željku Glasnoviću, saborskom zastupniku. Izvolite. Evo, spremni smo. Spremni. Ovako, ova zabrana što se sa najviše vrha vlasti i sudbene vlasti se nameće hrvatskom narodu je samo nastavak lustracije, a lustracija je u suprotnom smjeru. To je u suprotnom smjeru. To se događa ovdje. Još malo nama će zabraniti ovaj grb na crkvi Svetog Marka gdje je prvo bijelo polje. Također imate u Senjskoj katedrali, prvo je bijelo polje, najstariji hrvatski grb iz 15. stoljeća, ako se ne varam, isto ima prvo bijelo polje. I to je nastavak negacije, ne samo vrijednosti Domovinskog rata, nego negacije Hrvatske kao država. I to je zastrašujuće. Evo. Imate rezoluciju 1096 Vijeća Europe za osudu komunističkih zločina, Hrvatskoj nikad nije provedena, je tu sjede danas u Saboru, u sudstvu, u politici, ljudi koji su bili dio najveće kriminalne organizacije, i to je važno, najveće kriminalne organizacije izvan Sovjetskog saveza, zapadno od Urala, a to je Komunistička partija Jugoslavije. Danas gore glume, demokrate. Bili su suradnici, tajni službi, imaju lažne diplome, doseje se u Beogradu, a oni su prijetnja nacionalne sigurnosti, ali su tu. I danas, ovo je samo nastavak zabrana tog časnog ovoga pozdrava za dom spremni, i samo nastavak komunizacije, i mi još ponavljamo velikosrpsku verziju povijesti i bolševičku verziju povijesti kao istina. Vraćam se sad na onu komisiju za suočavanje sa prošlošću. Tamo sjede ljudi koji su radili u ovome. Bili su dio, integralni dio tog represivnog aparata, i oni sjede u toj komisiji. To je nezamislivo. To se u Poljskoj nikad ne bi dogodilo. Ja prvenstveno, oni su proveli prvu lustraciju u pravosuđu. To znači, ko nama sudi? Sude isti kadrovi koji su sjedili ovdje od 45. do 90. i njihovi nasljednici. Većina zemalja koji su imali probleme sa svojom prošlošću, su formirali komisije za pomirbu i istinu. To od Južne Afrike do Baltičke republika. Mi nemamo ništa. Imamo Mickey Mouse sudove, sudopovjesničare, oni koji su neki koji su u javnoj sceni, koji su u stvari agitpropovci. O tome zna naš časni povjesničar Josip Jurčević. Oni znaju ko su ti karakteri i kakvi su im korijeni. I mi ostavimo zatočenici te mentalne baštine komunizma, koji se još nije ilustrirala. Fašizam i nacizam su osuđeni kao zločinačke doktrine. Na Nurembergu, nacizam.
Ali komunizam, kao najzločinačka organizacija u povijesti čovečanstva, samo da dam jedan mali okvir toga. Zašto to govorim? U 14. stoljeću kuga je ubila 25 milijuna ljudi, crna kuga, to je trećina evropskog stanovništva u 14. stoljeću. Komunizam od bolševičke revolucije, od Trockija i sivilitičara Lenjina, nadalje su ubili više od 100 milijuna ljudi na globalnoj razini. I nikad nije donesena osuda, presuda tog režima zločinačkog. Nije isto petokraka na Heineken pivo i na nogometnom dresu u Americi i petokraka u Hrvatskoj. Jer pod tim sustavom pobijeno je stotine tisuća ljudi, a ne samo od 45. nadalje. I to je varka. To je predsjednica jučer govorila, nakon 45. Ne. Od 41. 45. Šta pod kokardom, šta petokrakom. Ubijeno desetke tisuća Hrvata i ubijeno muslimana i Srba. Tako je, to su bili čisti teroristi. Da, po međunarodnom imate, da neću sad o Haškoj konvenciji iz 1908. godine, to su bili paljikuće, pljačkaši i oni su nastavili to nakon 45. aristocidom, democidom i klasnim genocidom. Evo, ako mi dopustimo sada da nam oduzdu taj simbol Domovinskog rata, mi sad možemo svi slobodno sparkirati kofere i tražiti novi dom na Kosta Rici negdje ili dozvoliti opet da nam agitproporci pišu povijest. Šta nama treba? Treba akademska lustracija. Treba službenu povijest Drugog svjetskog rata. To treba, a ne bolševičku velikosrpsku. Kakvu ima budućnost država koji slavi pokoljen svojim narodom, recimo u Srbom? Kakvu budućnost ima država koja falsificira vlastitu povijest, recimo plaćanje love tom spomen parku tamo u Jasenovcu? Po tome, dok mi ne napravimo jednu kadrovsku, akademsku i ovu mentalnu umnu lustraciju, ostaćemo prikovani gudorama Balkana i do kraja ćemo se, u povijesti će nas osuditi naši koji dolaze nakon nas, generacije, da smo stvorili jednu državu koja se zove Kroslavija. Ja zahvaljujem i krećem u nepoznato. Dame i gospodo, nakon što smo zadovoljili tehničke uvjete da bi vi mogli prenositi u današnju tiskovnu, dopustite mi da vas na početku sve skupa pozdravim, da pozdravim svoje kolege i prijatelje, vas iz medija, a evo nadasve iskoristit ću ovu prigodu pa ljepšem spolu zaželjeti sretan njihov dan, odnosno dan žena. Kao što ste čuli, ja dolazim iz one populacije koja je tijekom Domovinskog rata jedna od najteže stradalničkih populacija nakon obitelji jasno poginulih hrvatskih branitelja. Koliki križni put i koliku kalvariju smo tijekom Domovinskog rata, odnosno tijekom boravka u srbočetničkim logorima prošli, pokazat ću vam poslije kroz jedan primjer, pokušat ću vam dočarat i vama, odnosno svekolikoj hrvatskoj javnosti, svu tu težinu ove zvijezde petokrake o kojoj mi danas govorimo, a koju neki pokušavaju što se tiče Domovinskog rata i onoga što je napravila nama kao hrvatskim braniteljima, civilima i nadasve hrvatskom narodu, smo ono zlo u našem Domovinskom ratu. S druge strane, jeli, pozdrav za dom spremni, koji je ničim okaljan, koji je naš braniteljski pozdrav iz Domovinskog rata. I mi ga se nikad odreći kao takvog nećemo, dok smo mi živi. Međutim, da se vratimo na početak. Znači, predstavljam tu populaciju i vrijedno je ponovo istaknuti, vrijedno je ponovo ponoviti i ovom prigodom da je preko 30 tisuća hrvatskih žitelja, branitelja i civila prošlo srbočetničke logore. Od Begejaca, Niša, od Srbije do Crne Gore, Morinja, Bosne i Hercegovine. Od toga preko 2500 žena i preko 500 malodobne djece. To je sve prouzročili su ratni zločinci koji su na čelu nosili zvijezdu petokraku. I koje danas pokušava naše vijeće na čelu sa akademicima. Dopuštam im titulu, ali u ovome slučaju mislim da njihova titula, s obzirom na njihov, da ga nazovemo pravorijek,
nema apsolutno nikakve, rekao bih, ni moralne, ni pravne težine. Ono što nikad ne smijemo zaboraviti, preko 15.000 poginulih hrvatskih branitelja, od toga, nažalost, ono što dokazuje i pokazuje na genocidnu namjeru, opet te velikosrpske politike koja je na čelu imala zvijezdu petokraku, to je više civila poginulih u Domovinskom ratu nego branitelja. To je još jedan input koji vjerodostojno pokazuje genocidnost, odnosno genocidnu namjeru koja je izvršena od velikosrpske politike, a koja je se pokrivala jugoslavenstvom, odnosno zvijezdom petokrakom na čelu. Ovo su sve argumenti koji vjerodostojno pokazuju i ne idu niti malo dapače, idu kontra svemu onome što je vijeće ovih dana javno iznijelo. Prema tome mislim da se svi ti znanstvenici, akademici i tako dalje koji su sudjelovali u radu vijeća, osim određenih iznimki, trebaju vrlo dobro zapitati koliko vrijedi njihovo zvanje, odnosno koliko vrijedi njihovo znanje i sve ono iza čega su oni nekakvim svojim stavom i potpisom stali. I mislim da je vrijeme i da i hrvatska javnost sve to skupa propita i da vidimo da i oni možda nisu slučajno negdje u svojim doktoratima ili čemu već se služili nekakvim prepisivanjem u navodnicima. Ali pustimo njih na stranu. Ja ću se sad vratiti na onaj jedan detalj s kojim ja moram živjeti, ali ne samo ja, vjerujte me, nego mnogi hrvatski branitelji. Ja svaki dan liježem i ustajem s njim. I svaki dan me naše društvo uporno vraća, odnosno posjeća na to što sam prošao. Radi se o sljedećem. Ja sam ranjen i zarobljen 38.1991. godine u Kostajnici. I nakon toga sam, nakon dva dana šamarice, nakon toga što sam preživio susret, ja sam jedan od tih koji je preživio susret s kapetanom Draganom, sam doveden u logor Glina. Tamo negdje 9. mjesecu u takozvanu posjetu dolazi nam oficirina koji vidi čuda, na glavi drži takozvanu Titovku sa zvijezdom petokrakom. Znate, ona željezna zvijezda petokraka. Nakon što je meni i mojim prijateljima promiješao unutarnje organe, kolokvijalno rečeno, to bi u prevodu značilo da nas je fizički mučio. Jasno, usput je slijedilo i psihičko mučenje i politički čas, kako su oni to volili reći. Znači, održao jedno političko predavanje i onda opet u jednom trenutku ničim izazvan i svog bijesa skida tu Titovku s glave i kaže, citirat ću ga: kad ste vi ustaše odbacili zvijezdu petokraku i uzeli šahovnicu, e sad ću vam je ja zabiti u glavu. I moram priznati vama i cjelokupnoj javnosti da je se fizički, da je se stvarno potrudio fizički to i napraviti. Sa Titovkom u ruci udara nas po glavi i u jednom trenutku mi tu na sred glave uspijeva čak u jednom trenutku zabiti taj vrh od zvijezde petokrake. U drugom trenutku možete to i posnimiti. Tu je ožiljak koji mi je napravio rasjekavši me sa tom zvijezdom petokrakom. I nastavlja dalje udarati. I to opet radi s čime? Sa zvijezdom petokrakom. Crvenom zvijezdom petokrakom. Meni i mojim prijateljima, bespomoćnima u tom trenutku, da se na bilo koji način obranimo. Evo, to je činila zvijezda petokraka. I onda me možete slobodno pitati, kako se ja osjećam kad dođem u Vojnić? Ja i mnogi prijatelji, branitelji i civili, jer nisam samo prošao ovu torturu ja. Ali kako se osjećamo u Vojniću? Ispred logora, ispred zgrade u kojem je bio logor, u kojem su mučeni hrvatski branitelji civili i ubijani, muški likvidirani. Kad je nasuprot te iste zgrade, na nekakvih 50 metara, na velikom obelisku istaknuta velika zvijezda petokraka. Da li nas, nakon sve ove patnje,
i sve muke koje provodimo i dan danas, iz dana u dan, iz noći u noć, s čim moramo živjeti i umrijeti. Da li nas itko pita, da li nama zvijezda petokraka stvara nekakav psihički problem, da li mi imamo nekakvu negativnu konotaciju prema toj zvijezdi petokraki i onome što nam je radilo. Da li itko u javnosti, da li itko od hrvatske stručne znanosti se zapita u jednom trenutku da li i jesmo li mi time psihički i dan danas oštećeni, odnosno da li nas se i dan danas psihički maltretira i na taj način obezvređuju sve one vrijednosti koje su proizašle iz Domovinskog rata, a nas se umjesto časnih hrvatskim braniteljima, a to jesmo, jer mi nismo nikome napravili zla, a nama jesu, i nad nama jesu, i da li mi možemo svu tu patnju nakon svega podnijeti. I od kud pravo bilo kome od njih da u naše ime, u ime onih koji su stvorili hrvatsku državu, a kao što znate, temelj stvaranja hrvatske države je Domovinski rat, da li zbog nas imaju pravo, a koristili smo naš braniteljski pozdrav "Za dom spremni", da li nama imaju pravo zabranjivati taj pozdrav, a s druge strane dopustiti upotrebu crvene zvijezde petokrake. Pozivam i ovom prigodom svu javnost i svu stručnu, svu struku, svu znanost u Republici Hrvatskoj na javnu raspravu i na javno suočavanje. Neka se ne kriju iza svojih titula, iza zatvorenih vrata, donoseći nekakav svoj pravorijek, a ne pitajući sve ostale što mi o svemu tome imamo za reći i što nas u svemu tome smeta i s pravom smeta. I da li mi možemo nakon njihovoga pravorijeka, da li mi možemo mirno u našoj domovini spavati. I za kraj ću samo reći da zbog svega toga gore navedenoga, mi hrvatski branitelji, a siguran sam i hrvatski narod, se nikad nećemo odreći našeg braniteljskog pozdrava "Za dom spremni". Hvala vam. Ja ću sada zamoliti gospodina Davorina Karačića, odvjetnika, da nam se obrati. Dobar dan. Dakle, svi ste bili svjedoci zadnjih događanja povodom razmišljanja i odlučivanja što napraviti sa određenom simbolikom i sa određenim djelovanjem u smislu bivšeg komunističkog znakovlja i znakovlja koje, i izraza koji se vežu uz NDH, međutim koje znakovlje zapravo nema nekakav jednoznačni smisao, nema nekakvu jedinstvo na način da se odnosi samo na jednu stvar. Po mom osobnom mišljenju, ovo vijeće je uzalud potrošilo godinu dana da bi izašlo sa nekakvim zaključcima koji su se otprilike pojavljivali i prije. Međutim, osobno smatram da je to jako bitna tematika i da mora biti riješena. Međutim, neće biti dobro riješena ako se bude strogo i sterilno vezalo uz određenu simboliku, budući da određena simbolika služi ništa drugom nego izražavanju svoje sklonosti ili protivljenju nečemu. Osobno mislim da bi vlada učinila bolju stvar kad bi izašla sa prijedlogom nekakvog zakona kojim bi se sankcioniralo veličanje totalitarističkih režima koji su činili zločine kao dio svog postojanja. Kako fašističkog, tako ustaškog, ali i komunističkog. Određeni dio hrvatske društvene i političke scene inzistira na tome da je pozdrav "Za dom spremni" zapravo ustaški, fašistički i zločinački. Međutim, činjenica jest da su taj izraz koristili hrvatski branitelji
u obrani domovine, da nikakvi zločini nisu u Domovinskom ratu činjeni pod takvim izrazom, a hrvatski branitelji, osobito vojnici HOS-a, nisu to izgovarali zato jer bi se pripremali stvarati nekakvu novu NDH koja bi istrebljivala druge narode, nego su se ili profesionalno uključili u hrvatsku vojsku ili se razdužili i vratili svi svojim kućama i svojim obiteljima. Dakle, iza tog izraza iz Domovinskog rata za dom spremni nije stajala ideja i namjera da se osnuje NDH. Ili da se nad nekim drugim ljudima radi ono što se radilo u NDH. Dolazimo do malo bizarne situacije. Prema zaključcima tog vijeća ispada da je bolje bilo napadati Republiku Hrvatsku. Jer se blaže odnose prema simbolici pod kojim je izvršena agresija na Republiku Hrvatsku i genocid nad hrvatskim narodom, nego nad simbolikom koju je koristila obrana, odnosno koju su koristili hrvatski branitelji pri obrani domovine. Stoga, kako sam već na početku rekao, kako to nije jednoznačan simbol, tek će se malo dubljom analizom i raspravom moći riješiti problem. Mislim da je dovođenje u kontekst određene znakova i simbola onaj smjer kojim se treba ići. Pa se sve promatrati u određenom kontekstu. Ni crvena zvijezda ne bi trebala biti sporna ako bi se obilježavao neki događaj iz Drugog svjetskog rata, pogotovo učešće hrvatskih dalmatinskih partizana koji su zbilja časno išli u te partizane. Ali crvena zvijezda, na primjer, u Vukovaru ili na Ovčari je uistinu provokacija i služi samo veličanju određenog zla koje je zadesilo kako Vukovar, tako i cijelu Hrvatsku. Za dom spremni ima razno razne konotacije. Nije sporno da se taj izraz najviše koristio u NDH i da je zapravo najdublje ostao u sjećanju ljudima kao izraz koji se koristio u NDH. A ja osobno mislim da nitko ovdje i većina zapravo hrvatskog domoljubnog dijela javnosti nema niti simpatije prema NDH i ne bi žalili kad bi se sankcioniralo veličanje te tvorevine, pri čemu ja osobno smatram da je svako uspoređivanje veličanje te tvorevine odnosno na današnju Hrvatsku jedna velika sramota. Današnja Hrvatska je sve ono što NDH nije. To je država koja je uspjela, koja nije radila zločine, koja je demokratska. Stavljati NDH prije današnje Hrvatske je sramotno i za mene kao hrvatskog domoljuba neka vrsta svetogrđa. Pa bi za dom spremni izraz mogao u nekim okolnostima gdje se jasno vidi da služi samo veličanju tako nečega, mogao biti sporan. Ali zapravo to bi se trebali bi se prema tome odnositi kao simbolu iz Domovinskog rata. Jer ako se same riječi zabrane, nažalost dolazimo do utvrđenja da su negativnosti NDH jače od pozitivnosti Domovinskog rata. Da se Hrvatska nikad zapravo neće moći isprati i da će uvijek biti u podređenom položaju sa lisicama na rukama. Prema tome, smatram da je, ne da nije donesen konačan zaključak oko ove problematici, nego mislim da tek sad bi trebala započeti prava rasprava, pri čemu će se više slušati argumentacija onih koji su ginuli za ovu državu, a ne onih koji su bili spremni da su slučajno okupatori prodigli do Zagreba, dočekati ih cvijećem, budući da neke osobe kojima je taj izraz za dom spreman isključivo fašistički, otvoreno izjavljuju da im je Jugoslavija bila bliža i draža od Hrvatske. Toliko. Gospodine Jurčeviću, izvolite. Evo, ja vas sve pozdravljam i nekoliko rečenica o ovome zašto smo se danas okupili. Dakle, to se može promatrati sa nekoliko razina. Jedna razina jest da je kriminalizacija Hrvatskog domovinskog rata došla do vrhunca, odnosno do simbola.
rat simbolima pripada, dakle, specijalnom ratu ili hibridnom ratu ili asimetričnom ratu, i kada dolazi do kriminalizacije simbola, onda znači da je određeni proces dovršen. Od tamo davnih abolicijskih zakona, gdje su ratni zločinci pretvarani, dakle, u čestite građane, danas se, dakle, kriminaliziraju hrvatski domovinski simboli. Već sama činjenica da vrh politike, a i vrh formalne pameti u Hrvatskoj, to znači znanost, to znači akademija, arbitriraju sa zločinačkim simbolima, odnosno njih rehabilitiraju, a zabranjuju domovinske simbole i da se to stavlja u istu ravan, pa makar i spekulativno, već je zapravo najava prave katastrofe. Druga razina je da smo mi članica Europske unije, to znači da smo prihvatili cjelokupnu vrijednosnu i pravnu stečevinu Europske unije, a to znači ne samo vrijednostna ili pravna stečevina, nego i praksa pravosudna, odnosno Vrhovni sud i Hrvatske sada jest onaj u Strasburu za međunarodna ljudska prava, u kojem se vrlo jasno vrijednosno i zakonski i pravosudno o tome odredio. Sve Hrvatska što radi, radi protiv toga, uključujući i razne međunarodne rezolucije i deklaraciju Hrvatskog sabora, koja je donesena i zaboravljena već 2006. godine. Kad se radi o pozdravu za dom spremni, on je, dakle, ako ga gledamo na bilo koji način, jezički, stilski, ako ga gledamo sadržajno, dakle, to je defanzivni, domoljubni, patriotski poziv. O tom pozivu i njegovoj kriminalizaciji odlučuju oni koji su za dom nespremni. Dakle, struktura koja je za dom nespremna, bila 90. kao i danas, o tome danas odlučuje. Vrhunac svega je činjenica da to vijeće predvodi liječnik. To isto tako, evo, kad bi mi ovdje, dakle, filozof, povjesničar, politolog, odlučivali o tome treba li nekoga operirati ili ne. Dakle, ako ovo što je napravilo vijeće nazovemo operacijom, mogli bi reći da je operacija uspjela, ali pacijent je umro. Jer su tu operaciju vršili nad onima koji su za dom bili spremni, oni koji su za dom nespremni. I u tome smislu, dakle, proces kriminalizacije Hrvatskog domovinskog rata i hrvatske budućnosti došao je do samoga ruba. I ukoliko to ne prepoznaju građani, branitelji, onda će zaista to biti udruženi zločinački pothvat, kako žele i nastoje i sustavno rade svi protuhrvatski interesi, kako u Hrvatskoj, tako i izvan nje. Naša tragedija je što u tome pod različitim izgovorima sudjeluju vrhovi hrvatske vlasti, koji se slično, kao što je se komunizam 1941. i to je godina koja se vraća, očito, dakle, kad se kokarda i zvijezda petokraka, kad su se ljubili, dakle, protivno svim civilizacijskim i drugim interesima. Izgleda, jel, da je hrvatska vlast došla dotle, ili stanje u Hrvatskoj je došlo dotle, da kokarda, kao što smo čuli i od dosadašnjih govornika, i zvijezda petokraka, dakle, ponovno su u suradnji i simbiozi, imaju pakt protiv svih koji su za dom spremni, a za dom spremni su 1941. i 1991. bez obzira na stranu, dakle, bili svi čestiti ljudi. Je za dom biti spreman, znači biti, ljubiti svoj dom, svoju domovinu, biti patriot, biti socijalan, znači braniti pravdu i istinu, braniti sve vrijednosne stečevine zapadne civilizacije. Međutim, u Hrvatskoj se to ne događa i to je, dakle, znak za uzbunu i sve ovo što nam se događa proteklih dana i mjeseci na neki način na ovoj se simboličkoj razini najbolje očituje i, dakle, ne samo u politici nego i ovoj akademskoj, intelektualnoj razini pale su sve maske. Evo, hvala lijepa na pozornost. Zahvaljujem profesoru Josipu Jurčeviću i ako ima kakvih pitanja, izvolite. Mediji, molim mediji ako imaju kakva pitanja. Evo, ako nema nikakvih pitanja, zaključila bih ovu tiskovnu konferenciju uz pozdrav kojeg se branitelji nikada neće odreći: za dom.